Početak svibnja je vrijeme kada se u Puli obilježava više značajnih datuma. Međunarodni praznik rada 1. svibnja, zatim dan oslobođenja 5. svibnja koji je ujedno i dan grada, te dan Europe 9. svibnja. Danas je predstavljen cjelokupni program događanja koji će se odvijati tim povodom. Koordinator svih svibanjskih zbivanja u Puli je i ove godine Pula Film Festival, čija je ravnateljica istakla da predstojeći datumi 1., 5. i 9. svibnja predstavljaju temelj pulskog identiteta. Prvi koji nam slijedi je dakle međunarodni praznik rada koji se u Puli tradicionalno slavi u Šijanskoj šumi. Gdje će biti za građanstvo grah, bit će puno različitih programa za mlade, za nešto starije, glazbeni programi, igre za djecu i slična događanja, tako da u šumici se može i šetat, naravno, igrat. Mislim da imamo ragbi ove godine, dakle bit će puno nekih uobičajenih programa, ali i nešto novo da se mogu svi pronaći. Lanjska proslava u povodu Dana grada protekla je u znaku otvorenja malog rimskog kazališta. Kazalište će i ove godine biti središnje mjesto obilježavanja Dana grada, ali ovoga puta riječ je o Istarskom narodnom kazalištu gdje je u tijeku obnova velike dvorane koja će svečano biti otvorena početkom svibnja. Mi smo sada u drugoj fazi, kazalište nismo naravno otvarali jer smo zaključili da nije isplativo, da tako kažem, za dva mjeseca. Sredstva su u proračunu za ovu godinu osigurana za drugu fazu i evo krenuli smo u nju odmah u veljači i za sada sve ide po planu, postavljen je i tapison već u parter, skinute su sve stolice, hvala gradu na tome što je dao suglasnost da se stolice doniraju, bilo mi je onako, srce mi se paralo kad sam rekao da nećemo to odvesti valjda na deponi, što bi zapravo po nekakvim standardima i knjigovodstvenim pravilima kad otpisuješ opremu trebali napraviti, i onda smo odlučili to donirati, objavili poziv, javili su se iz čitave Hrvatske. Gradonačelnik Filip Zoričić istaknuo je kako je pred nama za Puležanke i Puležane najsvečaniji dan u godini, te da je važno veličati čovjeka i staviti ga u centar zbivanja. Nada se da će nas pratiti lijepo vrijeme i da će odaziv građana na programe biti velik. Ono što je posebnost ovih obilježja, ovih dana grada, je ono što je rekla ravnateljica, je upravo to, pa reći tako, ponovno otvorenje kazališta. Mnoge stvari su tamo se obnovile nakon 142 godine, a mnoge stvari nakon 35 godina, što je zaista velika čast, na to sam iznimno ponosan. Zahvala im pročelnici, cijelom njenom timu i vama, ravnateljice, i cijelom vašem timu ljudi, jer ste bili uporni, a na mene je bilo to prepoznati što jesam, jer tako sam i odgojen, jer mislim da kultura i ovaj grad koji ide putem, da je zaista grad kulture, mislim da ćemo otvorenjem kazališta to pokazati. Budući da ove godine 5. svibnja pada u nedjelju, svečana sjednica gradskog vijeća održat će se u obnovljenom kazalištu u petak 3. svibnja sa početkom u 11 sati.